Poštovani gospodine potpredsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, vrijeme je da na neki način ovdje za govornicom Hrvatskog sabora napravim jednu kratku inventuru 2020. godine. Ovaj mjesec, kolegice i kolege, kreće podnošenje zahtjeva za nacionalnu naknadu za starije osobe, prije nazivana i najavljivana kao nacionalna mirovina, pod pritiskom javnosti umirovljenika ispravljena u naknadu. Zapravo je to socijalna pomoć za sve starije osobe koje nisu ostvarile pravo na mirovinu u RH. Umirovljenici iz rada, ja vas lijepo molim, nemojte se svađati i srditi na te ljude. Neki stvarno nisu imali sreće odraditi 15 godina. Koliko ih ukupno ima, vidjet ćemo uskoro. Ali eto, jedna mala, dobra vijest za one koji stvarno nisu imali sreće u svijetu rada. Idemo vidjeti kako je ova godina izgledala za ostale, one koji su odradili 15, 20, 35, 40 godina. Kako se po jutru dan poznaje, tako se i ova godina po siječnju poznaje. Ljudska lomača u domu za starije u Andraševcu bila je najava jedne teške godine u kojoj će doći do izražaja nebriga za starije. Daleko od očiju, daleko od srca. Hoće li na kraju ta tragedija, otkriveni ilegalni domovi, ali i apeli onih koji posao skrbi rade profesionalno i brižno, dovesti do silno potrebnih promjena u sustavu socijalne skrbi? To ostaje za vidjeti. Za sad imamo samo najave s kojima nismo zadovoljni, ali nisu zadovoljni ni sadašnji, ni budući štićenici, ni vlasnici domova za starije. Godine gospodnje 2020. starije osobe u Republici Hrvatskoj napali su i priroda i društvo. Novi virus čini ih najugroženijom skupinom, što posebno teško pada u društvu u kojem su već socijalno i ekonomsko ugroženi, a vlada ponavlja samo jednu rečenicu. Mirovine su zadnja linija obrane. Što smo još naučili u ovoj godini lekcija? Usklađivanje mirovina nije povećanje. Lekcija poznata od prije, ove godine utvrđena jer se usklađivanje koje je inače minimalno dodatno smanjilo promjenom izračuna. Lekcija prva, tko vlada računa i daje najmanje moguće. Lekcija druga, vlada nas je uvjerila da je 47 kuna više od 350, odnosno da je 61 kuna veća od 400 u pogledu cenzusa za dopunsko zdravstveno osiguranje, a u tome su joj pomogle, zamislite tko, umirovljeničke udruge. Lekcija 3. Parlamentarni izbori. Od 135 izvornih umirovljeničkih kandidata na dvije izborne liste, 1.250.000 umirovljenika izabralo je jednog zastupnika, što odgovara ukupnom broju preferencijalnih glasova svih 135 kandidata. Iščuđuju se umirovljenici nakon parlamentarnih izbora, a glasali su za svoje načelnike, gradonačelnike, župane, ideološka uvjerenja, umjesto za sebe i za svoje interese. Jer nitko od 135 kandidata im očito nije bio po volji. Ali ja vas pitam, ma tko je taj čudotvorac koji može naći zajednički nazivnik za starosne skupine od 50 godina do 100 godina? A radi se o individualnim pravima građana, pojedinačnim pravima. Ko to može složiti? Lekcija 4. I zato, zbog toga što nismo podložni, odnosno nismo složni u artikuliranju interesa, ostaje neriješen ključni problem mirovinskog sustava, a to su obiteljske mirovine. Najobezvrijeđenije mirovine u cijelom sustavu. Mirovine u koje su bračni partneri u obitelji izdvajali desetljećima, a kad jedan umre, drugi ima pravo samo na svoju ili 70% preminulog. S razlogom govorimo stari i nemoćni, ali to su dvije skupine. Ako ste stari, imate izbora, možete biti korisni, mudri, solidarni, odgovorni prema sebi i drugima. A kad starost donese nemoć,
E tada trebamo svu podršku obitelji, društva i sustava. Za njih, za nemoćne se moraju boriti i stari i mladi. Hvala vam lijepa.